Što ste došli na naš današnji mirni prosvjed. Mislim da je to prvi prosvjed koji se organizira za populaciju beskućnika, odnosno socijalno ugroženih građana grada Zagreba. Ja vas pozdravljam u ime Facebook inicijative Od srca do srca, u ime udruge Fighter, u ime gospodina Mrvalja, predsjednika udruge, i u svoje vlastito ime. Ja sam Vesna Ribarić, koordinatorica Facebook grupe Od srca do srca. Ostati sa pričama o beskućništvu i o siromašno ugroženim, jer smo zadnjih 10 dana preko Facebooka i ostalih medija puštali razno razne priče da bi vam približili situaciju kako danas je u gradu Zagrebu, a nije bolje ni u ostalim dijelovima države. Osim izuzetaka, to je recimo Pula. Zašto prosvjed? Zašto naziv klupa nije krevet, a ne više ulica nije dom? Zato što je ulica postala dom mnogo većem broju građana nego je to bilo prije. Zašto klupa nije krevet? Zato što građani koji se zateknu na klupi bivaju kažnjavani sukladno zakonu o prekršajima prema članku 11 i dobivaju mjere, izricanje mjere progona sa određene općine i kaznu primjerenu kako već odredi sudac i proglašavaju se skitnicama. E zato mi tražimo da se svi građani budu jednaki. Dakle, znači li to da ja ako sjednem danas 10 puta na jednu klupu u nekom parku, biti ću nekakva skitnica? Imam osobnu iskaznicu, imam sredstva za život. Šta to znači? Mi jednostavno želimo da svi ovi ljudi koji imaju pravo kretati se po Republici Hrvatskoj jednostavno imaju jednaka prava na sve ono što im je utvrđeno zakonom o socijalnoj skrbi. Ima određenih nedostataka koje treba popraviti i to se tiče uglavnom tretmana beskućnika, načina i definicije koje to beskućnik. Ono, nemaju dostatna sredstva za preživljavanje. Da li su oni potencijalni beskućnici? Jesu. Oni su ljudi u potrebi. Oni su prikriveni beskućnici. I sutra će se stvoriti novi problem, odnosno već se stvara, jer mi danas imamo već ovdje jako puno po gradu. Da, koga imam tu sa strane? Jel vi isto čekate obrok? Od gospođe Vesne, da. Evo, cijeli ti gospođe. Marija, kako ste mi? Da je pa. Ha? Izvolite.